Ministre, dobra večer. Dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. Ministre, evo vidjeli smo u tijeku je sjednica predsjedništva i Nacionalnog vijeća HDZ-a. Što očekujete? Pa evo, ja sam upravo došao, još je trajalo u trenutku kad sam napustio sjednicu zbog gostovanja ovdje. Očekujem da, prvo mogu reći da je rasprava stvarno bila konstruktivna između članova predsjedništva. Dakle, nakupilo se već dosta iskustva od onog statuta 2003. godine koji je doživio nekoliko izmjena. HDZ ide čvrsto, stabilno naprijed, ide u korak s vremenom. Siguran sam da će biti još nekih rasprava i možda i amandmana, jer HDZ od trenutka kad ga je preuzeo Andrej Plenković je stvarno demokratska stranka, otvorena za sugestije članstva. Članovi predsjedništva su vodili jednu, kao što kažem, vrlo kvalitetnu raspravu i do izvještajnog sabora sam siguran da ćemo se dogovoriti oko konačnog teksta statuta. Kažete da je rasprava konstruktivna. Očekujete li možda već danas da bude usuglašen nacrt? Pa nije poanta, ja ne znam sad, ima uvijek neki detalj. Ne želimo to, pogotovo predsjednik na tome inzistira, ništa preko koljena. Dakle, otvorena je rasprava, uvijek se može naći možda i pokoje bolje rješenje. Postoji radna skupina koja će, siguran sam, do sazivanja, odnosno održavanja izvještajnog sabora HDZ-a prezentirati ono što je zapravo konačni tekst, oko čega će se složiti i središnji odbor stranke koji će zasjedati sigurno 1 do 2 puta do kraja ovog mjeseca. Ministre, vidjeli smo jučer u Splitu, napadnuti su policajci. Kako teče istraga? Pa istraga teče. Ono što je važno ovdje napomenuti, dakle, Hrvatska je sigurna zemlja. A sigurna je zemlja ponajviše zbog toga što policijski službenici i službenice 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu rade jedan, kao što možemo vidjeti, odgovoran i riskantan posao. Prema tome, ono što je poruka i mene kao ministra, svim policijskim službenicima i službenicama, da u zakonitom obavljanju posla imaju punu potporu ministarstva, imaju punu potporu ravnateljstva, ali i poruka svima onima koji dignu ruke na policijske službenike i službenice da će Ministarstvo unutarnjih poslova znati reagirati u zaštiti svojih ljudi koji imaju misiju, a to je očuvanje javnog reda i mira, sigurnosti hrvatskih građana. Ministre, je li sada ta zaštita dobra? Naime, javili su se iz sindikata policije koji upozoravaju na, evo citiram, kako ističu važnost izmjena zakonskih odredbi o uporabi vatrenog oružja i uvođenja elektrošokera kao osnovne policijske opreme. Hoće li se to i može li se to uopće dogoditi? Vidite, postoje različita rješenja. Znam da je bilo o tome diskusije i ranijih godina, pa se odustalo. Mi smo sada u raspravama oko izmjene zakona o policiji i ovo je sigurno pitanje koje ćemo razmotriti. Vidjet ćemo što će biti konačno rješenje. Međutim, ima logike da se i ta sredstva u nekim situacijama koriste, jer da je to recimo bilo u uporabi jučer, vjerojatno ne bi bilo toliko ozlijeđenih ljudi. Međutim, velim, ostavit ćemo struci da konačni sud. Bilo je profesora sa kaznenih znanosti koji su bili... Kada bi mogli očekivati? Plan je da ove godine izmijenjeni zakon o policiji stupi na snagu. Ja vam mogu reći da je već postoje neke odredbe u kojim slučajevima, ukoliko se odlučimo, bi se koristili ti elektrošokeri, dakle u cilju samozaštite, u sprječavanju samoranjavanja počinitelja, a sve onda kad klasična sredstva ne bi bila dovoljna da se cijela situacija dovede do kraja, odnosno da bez tih sredstava je policijski službenik u stanju riješiti
problem. Na početku dnevnika, evo ministre, vidjeli smo, Slovenija nas je opet tužila, stalno se vode te neke diplomatske rasprave. Slovenska policija slala je i kazne našim ribarima. Kako je sada stanje u Savudrijskoj vali? Mogu li ribari biti sigurni? Evo, vidjeli smo nešto iz ovih vaših priloga. Dakle, mi govorimo od prvog dana kad je Slovenija počela sa tom takozvanom implementacijom da to nije rješenje. Od 2005. godine postoji sporazum o izbjegavanju jednostranih poteza. Dakle, sve do tada je ribarenje teklo na zadovoljstvo i slovenskih i hrvatskih ribara. Slovenija je to prekršila. Hrvatska mora odgovoriti kao suverena zemlja na isti način. Dakle, i mi smo prijavili nekih 70-ak dijela za nekih, ne znam, više od 400.000 kuna kazne, ali ponavljam i to govorim od prvog dana, to nije rješenje. Kao što ni ova slovenska akcija nije po našem dubokom uvjerenju utemeljena u europskom pravu, jer ovo je odnos između dviju država, to je međunarodni sporazum. Znamo da je Hrvatska njemu pristupila u punoj vjeri i znamo da je izašla u trenutku kad je postalo jasno da je Slovenija koristila nedopustive djelatnosti i pokušaj utjecaja na suce i to bi učinila svaka druga zemlja. Napustila bi jedan takav sporazum koji je po nama nepopravljivo kontaminiran. Evo, ministre, još na kraju, vidjeli smo danas, imali smo prije vas, danas su dvije tužne obljetnice, obljetnica u Borovu naselju i obljetnica od raketiranja Zagreba. U Borovu naselju još jednom je istaknuto, evo, svake godine da zločinci još nisu kažnjeni. Da, to je kažnjen je samo jedan počinitelj i to 3,5 godine zbog sudjelovanja u mučenju. Cijela ta povijest pravosudnog djelovanja prema zločinu u Borovu selu, koji je zapravo najsvirepiji zločin u Domovinskom ratu, je imala jednu dinamiku do Zakona o općem oprostu, kasnije imala drugu dinamiku. Međutim, postoje još osobe koje mi tražimo. Hrvatska koristi sva ona sredstva i mehanizme koji su joj na raspolaganju, prije svega kroz međunarodnu policijsku pomoć. Vidjet ćemo kako će Srbija na to reagirati. Do sad nije pokazala susretljivost, ali to je nešto od čega Hrvatska sigurno neće odustati, jer mi smo čvrsto opredjeljeni za to da se svi zločini istraže, da se oni koji su krivi privedu pravdi i tu nema nikakvoga popuštanja. Ministre, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala vama.